Naš idući izvođač je osoba koja večeras prvi put nakon čak 7 godina staje na pozornicu. Jel znate ko je to? Pa vi sve znate, ja ne znam zašto uopće to najavljujem. Za vas će izvesti mashup pjesama Mercy i My My My. Dame i gospodo, Denis Domjan! Oh my, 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 I die every night with you.
hvala ti.